3, 2, 1. Sve učilište u Mostaru gostilo je Red Bullov Wings for a Life World Run, godišnji humanitarni maraton koji podržava istraživanja leđne moždine. Događaj se održao u nedjelju istovremeno na svih 6 kontinenata, u 12 različitih vremenskih zona s više od 240 utrka diljem svijeta. Više od 100 trkača, među kojima su bili studenti, rekreativci, iskusni maratonci, kao i članovi udruge paraplegičara i djece oboljele od dječje paralize Marko Ralić, okupili su se na kampusu sveučilišta u Mostaru kako bi podržali akciju. Pozitivna energija obilježila je dan maratona, uz odličnu atmosferu prije, za vrijeme i nakon utrke. Jubilarnoj 10. utrci pridružilo se preko 200.000 trkača diljem svijeta. Za razliku od drugih utrka, Wings for Life nema cilj. Mjesto toga, trkači su povezani putem službene aplikacije koja ih prati. Svjetski pobjednici bili su Poljakinja Katarzyna Škoda i Japanac Jo Fukuda, dok su prvoplasirani u Mostaru bili Jasmina Kavazović i Elmir Hasić. Utrka je bila veliki uspjeh, te u konačnici globalno prikupila preko 5 milijuna eura. Sljedeće izdanje utrke Wings for Life World Run održat će se 5. svibnja 2024. godine, te se nadamo da ćemo je ponovo vidjeti u Mostaru.